Veleučilište Baltazar Zaprešić pripremilo je za svoje polaznike 2 nova studija. Prvi je studij informacijske tehnologije, a razlog njegova pokretanja je sve veća potražnja za kadrovima koji vladaju stručnim IT znanjima. Nakon 15 godina Veleučilište Baltazar Zaprešić iz područja ekonomije prelazi u područje informacijskih tehnologija sa novim studijskim programom informacijske tehnologije koji traje 3 godine. Dobiva se završetkom 180 ECTS boda i stručni naziv, stručni prvostupnik informacijskih tehnologija. Za studij informacijske tehnologije može se reći da je jedinstven u Hrvatskoj, zato što je kombinacija tehničkih i društvenih znanosti. Dakle, mi smo htjeli dobiti studente koji će po završetku studija biti osposobljeni pokrenuti vlastite start-upove. Pa smo, dakle, osim temeljnih tehničkih znanja iz programiranja, sistemskog inženjerstva, računalnih mreža, mobilnih aplikacija, web stranica, ugradili u studij i znanja iz područja projektnog menadžmenta, financija i prava. I u studij smo integrirali i poslodavce, dakle to je jako važno. IT sektor je uključen u izvođenje nastave i osim naših nastavnika tu će predavati nastavnici sa Tehničkog veleučilišta i Sveučilišta u Zagrebu. Drugi studij je specijalistički diplomski stručni studij menadžmenta javnog sektora. Želeći dati doprinos suvremenijoj, modernijoj hrvatskoj javnoj upravi, odnosno čak i javnom sektoru. I iz tog razloga i specijalistički studij je usmjeren na obrazovanje menadžera za javni sektor. Taj studij je razvijen po, ajmo reći, najboljim uzorima iz Europske unije, iz recimo London School of Economics, visoka škola za javni menadžment iz Berlina i još možda 13 visokih učilišta koji su nam poslužili kao dobri primjeri kako bismo pripremili program koji će se početi izvoditi od sljedeće akademske godine. Iako studij kreće od iduće akademske godine, s obzirom na ograničeni broj mjesta, predprijave za studij kreću već od idućeg mjeseca. Moći će se upisati 70 redovnih i 70 izvanrednih studenata. Što se tiče mjesta na kojem će se izvoditi, studij će biti organiziran u Zagrebu, u Lastovskoj, u našim suvremenim i novo opremljenim prostorima. A za izvanredne studente smo pripremili čak i mogućnost online studiranja, obzirom da je jako velik broj ljudi koji rade u javnom sektoru Hrvatske sigurno želi usavršiti svoja znanja i doprinijeti boljim uslugama, kvalitetnim uslugama javnog sektora koje građani s pravom očekuju. Za nove studije među studentima vlada veliki interes. Ima jako velikog interesa za informacijske tehnologije, pogotovo zato što studenti uvijek im je zanimljivo nešto novo i s obzirom da je to sad jako interesantno svima i to se u svim poslovima koristi, jako je velika šansa za zaposlenjem. I drugi, znači smjer menadžment javnog sektora isto dosta interesantan s obzirom da je javni sektor svuda oko nas i menadžeri su zapravo više manje gotovo svi ljudi koji imaju ili veće plaće ili nekako malo bolje atmosfere na poslu, ajmo to tako reći, jel? Za kraj valja napomenuti da će prijave za studij informacijskih tehnologija trajati do 15. veljače. A sve dodatne informacije o novim studijima možete saznati putem telefona i web stranice veleučilišta.